Lukovac će biti domaćin festivala umjetnosti za djecu. Festival će početi u ponedjeljak 16. maja. Riječ je o prvom festivalu ovakve vrste u Lukovcu, kojeg organizuje Centar za kulturu i tim povodom naš gost Elmir Krivolić, umjetnički direktor ovog centra. Srdačan pozdrav, Elmire, dobrodošli. Hvala puno, bolje vas našao. Lijep pozdrav vama i naravno vašim gledateljima. Ovo je samo jedan od događaja koje organizuje i priprema ove godine Centar za kulturu i bilo je tu još mnogo prethodnih mjeseci dešavanja, jako aktivni. E, sad za dječicu, za mlade, evo imali smo ovdje balerinice i one će nastupati u petak i nastavljamo nekako, nadovezujemo tu lijepu pozitivnu priču. Što to sve mališane očekuje od ponedjeljka u Lukavcu? Pa evo, Festival umjetnosti za djecu Lukavac 2022 nastao je dakle od jedne ideje. Ja sam prije, možda je to bilo prije 7 godina, učestvovao na jednom festivalu dječje umjetnosti u Sarajevu, jedan zaista veliki festival koji je jedini takve vrste u našoj zemlji. Po tom uzoru, ja sam prije svega u Živinicama osnovao taj festival i bio je jako posjećen. I sad, evo, obzirom sam u Lukavcu, po istom principu, jel, osnivamo tamo festival koji je koncipiran na način da bude u potpunosti prilagođen djeci svih uzrasta. I to je drugi veći projekat koji gradimo u Centru za kulturu u Lukavcu, koji je posvećen djeci nakon Centra za zdravo i kreativno odrastanje. To je, dakle, osim, dakle, dječice, osim što imaju priliku da pogledaju da li predstavu, baletni koncert, musical za djecu ili nešto, da sudjeluju u stvaranju, da pored toga, jel, što se tiču određene vještine iz baleta, glume, ne znam, nija, sviranja, likovne umjetnosti, da na neki način budu upoznati sa time kako nastaje zapravo jedno umjetničko djelo kojeg će imati priliku da pogledaju tokom iduće sedmice na Festivalu umjetnosti za djecu. Sadržajan je program. Da, festival će svečano otvoriti u ponedjeljak s početkom 18 sati. Gostuje nam pozorište mladih iz Sarajeva sa predstavom Tobija, u koju je režirao Mario Drmać, u kojoj pored Marija igra i Belma Liz de Kurt. Dugo godina u Lukavcu nije bila odigrana lutkarska predstava, pa evo, ovo je idealna prilika za svu našu dječicu da pogledaju lutkarsku predstavu. Nakon toga, dakle, utorak, gostuje nam predstava također u produkciji pozorišta mladih iz Sarajeva. Riječ je o predstavi Abeceda, koja je namijenjena za malo mlađu djecu. Srijedu pravimo pauzu, ali tu večer će biti, dakle, koncert klasične muzike, odnosno klasične gitare Emira Okanovića s početkom u 20 sati, o tome ću nešto malo poslije. A u četvrtak nam dolazi jedan zaista spektakl za djecu u produkciji Bosanskog narodnog pozorišta iz Zenice. Riječ je o predstavi koja obiluje songovima za djecu, a to je Ježeva kućica Branka Ćopića u režiji i dramatizaciji Miroljuba Mijatovića. A sve to ćemo naravno zatvoriti u petak baletnim koncertom na kome će nastupati i naše divne balerine koje su bile ovdje malo prije. Pored, dakle, balerina iz Centra za kulturu općine Centar Sarajevo, i time ćemo zaokružiti tu lijepu priču koja će biti, dakle, zaista jedan blagdan za našu najmlađu publiku. I sigurna sam da će biti posjećena, s obzirom da, evo, Centar za kreativno stvaralaštvo posjećuje čak 400 mališana iz Lukavca. Pa jesne, mi smo htjeli da napravimo, dakle, jedan centar gdje će djeca, pored toga što će biti zajedno, družiti se, socijalizirati, dakle, odrastati, da rastu kreativno. Jel? Obzirom, jel, da kreativnost, pored toga što budi maštu, utiče, jel, na razvoj inteligencije u ranom razvoju djece, što je, jel, naučno dokazano, o tome neka govore psiholozi, jel, ali to je zaista tako i to nam je na neki način bio cilj. I preko 400 djece, odnosno mališana, pohađa naš Centar za zdravo i kreativno odrastanje. Sad sam malo prije rekao, tamo stiču vještine iz baleta, plesa, klasičnog, glume, sviranja violine, ne znam ni ja, klavira, gitare, i stranih jezika, likovne umjetnosti, filma, multimedije. Zaista jedan široki spektar radionica iz oblasti kulture i umjetnosti, što je jedinstvena prilika zaista na području cijelog Tuzlanskog kantona, da u jednom kompleksu, u jednoj zgradi imate toliko stručnih predavača koji rade sa dječicom na polju umjetnosti. Mislim, to je zaista nešto predivno. I kad kažete da je to jako i značajno i predivno, koliko je to težak posao danas kulturu i umjetnost približiti mladima? Pa,
ne samo mladim, inače baviti se umjetnošću u današnjem vremenu, pogotovo u prostoru u kome živimo, je jako teško. Jel? Ali oni ljudi koji se bave, koji vole to, sigurno nikad neće odustati zbog te ogromne ljubavi, jer umjetnost, kultura je preživjela puno teže momente u historiji čovječanstva, a tako će preživjeti ove generacije koje jesu sad gdje jesu i koje upravljaju time što upravljaju. Jel? U svakom slučaju, kultura je iznad nas, umjetnost je sve vremena, sve prostorna, univerzalna, puno veća od čovjeka, puno stariji, tako da sigurno je da ćemo preživjeti, ali kako se baviti, to je, mislim, zaista pitanje za sebe. Moramo mi sada da ostvaramo neke generacije sa tom dječicom koja će dan sutra da cijene suštinske one vrijednosti umjetnosti i kulture, a znamo svi da je civilizacija zasnovana na kulturi, da ne možemo zamisliti mi civilizaciju bez kulture i umjetnosti. Zaista ne možemo. Mislim, možemo se varati, govoriti o nekom ekonomskom prosperitetu, što je divno, o nekom društvenom uređenju, političkim uređenjima i tako dalje, ali civilizacije bez kulture nema. I možemo se samo zavaravati. I to je, dakle, suština i mislim da više trebamo obratiti pažnju na to. Kazala sam, Centar za kulturu izuzetno aktivan. Bilo je događaja raznoraznih. Jeste li zadovoljni? Da, i te kako sam zadovoljan. Zaista taj Centar za kulturu uz podršku tamošnje lokalne vlasti, naravno, jako dobro funkcioniše uz pomoć, naravno, divnih uposlenika koji su tamo, evo da spomenem i direktora Nevena Tunića koji je izuzetno ambiciozan vezano za kulturu i širenje kulture kao djelatnosti. I te kako sam zadovoljan. Evo, prije neku noć smo imali jedan divan koncert Amire Medunjanin, ogromna je zainteresiranost bila. Evo, sad radimo festival umjetnosti za djecu, u sredu imamo već koncert klasične gitare. Želim da spomenem također da ćemo 9. juna s početkom 20 sati imati također jedan veliki koncert našeg Damira Imamovića, koji će, dakle, dan poslije održati svoj masterclass, odnosno Serdah Lab, radionicu vezano za gitaru, to je odlično prilika. Evo, naravno, sve informacije više ljudi mogu dobiti na našoj oficijalnoj Facebook stranici Centra za kulturu, da ne pričam sad previše o tome. Nakon toga nam slijedi zaista jedno divno druženje tokom ljeta, koncerti na otvorenom i naravno novu sezonu ćemo početi četvrtkom u pozorište, odnosno pravimo jednu manifestaciju koja će trajati nekoliko mjeseci, a to je da će publika imati priliku da spozna repertoar Centra za kulturu, gdje će svakog četvrtka imati priliku da pogleda da li klasični koncert, da li baletni koncert ili dramu, to je predstav. Lukovac inače ima tradiciju kada je kultura u pitanju, kada je umjetnost u pitanju, a također zna čuvati i tradicionalne stvari, tradicionalne vrijednosti. Na čemu treba insistirati? Pa jeste, to je divno kad jedno društvo umije cijeniti svoju tradiciju i vrijednosti tradicije, pogotovo umjetnosti. Lukovac to zaista ima. I to je pohvalno. Mislim, nije to baš često u Bosni i Hercegovini. Zaista nije. Pored potencijala koji ima taj Centar za kulturu, koji je zaista ogroman, jedan od najvećih potencijala u Bosni i Hercegovini, od samog uređenja, scene, ne znam ja, galerije, foajea, toliko u smislu arhitekture to je impozantno. S druge strane, mentalni sklop ljudi je takav da zaista cijene kulturu i umjetnost i da vam ljudi sami dolaze da nude vam neke ideje, čak vam se nude da pomognu. Mislim, ja nisam iz Lukovca, ja sam iz Živinica, ali su me tamo stvarno jako dobro prihvatili i zaista se divim i ponosim se što imam priliku da radim u jednom takvom kolektivu. Kad kažemo kolektivu, ne mislim samo Centar za kulturu, svakako, ali mislim kolektivu kao društvo jedno, kao jedna lokalna zajednica koja zaista cijeni kulturu i umjetnost. Tako da mi ne možemo ništa da ne napravimo tamo, da nema zaista velike zainteresiranosti i ne samo to, nego i podrška. Divno je kad radite i kad dolaze vam ljudi. Evo, danas je bio jedan gospodin koji je došao da nam pomogli da nabavimo prvi koncertni klavir u Lukovcu. Mislim, na osnovu onoga što vidi da se radi. Mislim, to je zaista fantastično. I to je divno i to treba cijeniti. Mi to cijenimo i na način da što više pružamo mogućnosti da ljudi žive kulturnim sadržajima, tako ćemo raditi u budućnosti. I evo, za kraj još samo da ponovimo.
kada je početak festivala umjetnosti za djecu, s obzirom da sam siguran da će doći neki sa strane da to pogledaju. Neće to biti samo malih lukućana. Pa jeste sigurno, pa ulaznice su već u prodaji, mnogo ulaznica je već prodata, što mi je posebno drago. Još draže mi je što nisu to samo ljudi iz Lukavca, evo, dolaze nam ljudi iz Tuzle. Mnogo ljudi iz Tuzle me zvalo, uzeli su karte iz Živinica, ne znam, Banovića, Gračanice, i to je zaista jedna divna stvar da iz svih sredina dolaze na tjera takav festival, jer je eto jedinstveno na području našeg kantona, i to je jedinstvena prilika da djeca pogledaju zaista izvrsne predstave. Dakle, počinje u ponedjeljak u 18 sati, svečano ćemo ga otvoriti, predstava Tobija, pozorište mladih iz Sarajeva. Svaki dan, dakle, osim srijede, dječica će s početkom 18 sati imati priliku da pogledaju da li predstavu, mjuzikl ili baletni koncert, i zatvorit ćemo sve to, naravno, evo, baletnim koncertom, našim divnim balerinama. Vjerujem da će to biti zaista jedno divno druženje, jedno divno iskustvo, kako za djecu, naravno, tako i za roditelje. Jedna lijepa majska sedmica. Jeste, baš tako. Hvala lijepa za učešće u emisiji i uspjeh u budućem radu. Hvala vam najljepše.